ponovno u javnoj vatrogasnoj postrojbi Varaždin, odnosno nismo ni otišli, nego smo samo ovaj video naknadno vama sad prikazujemo. Zašto? Zato što je ovo izuzetno vozilo, šumsko vozilo, interesantno i željeli smo vam ga pokazati. S nama je Danijel, vozač u javnoj vatrogasnoj postrojbi Varaždin. Tako je. Danijele, ajmo pogledati iznutra ovo vozilo pa ćeš nam nešto više reći o njemu. Može. Može. Ajde. I evo nas Danijelu u ovom vatrogasnom vozilu, kabina je za 3 vatrogasca, ništa posebno u kabini, radio veza je tu i znači nemamo ništa, imamo taj Z-Control za uključivanje pumpe, svjetlosne i zvučne signalizacije i ostalo sve imamo znači, od vozila. Vozilo je na dogradnji 4x4, kao šumsko vozilo ga koristimo. Koliko kapacitet vode ovdje? On ima 6000 litara vode. Znači imate dosta, to je ko, ajmo reći, veliko šumsko vozilo. Da, veliko šumsko vozilo. Da li s njim na dislokaciju idete dole u Dalmaciju? Da, svake godine do sad, znači 2021. je stigao kod nas i od 2021. je svake godine na dislokaciji. Oprema i ovo što je na njemu, to ćemo pogledat, to ćeš nam pokazat, pa idemo to vidjeti. Ajmo krug oko vozila pa da vidimo. Može. I tu smo, Danijele, prvi lijevi boks. Tako, u prvom lijevom boksu imamo izolacione aparate, znači aparate za početno gašenje, frižider. To je nešto što bi trebalo biti u svakom vozilu vatrogasnom za osvježenje, malo za ljude. Osvježenje, da se imamo gdje osvježite. Bravo. Znači to je to u prvom boksu. Ako neko pita zašto izolacijski aparati u šumskom vozilu, pa upravo zbog toga, zbog dioksina koje su najveći u šumskim požarima i može i kuće zahvatiti. Može biti to veliki požar gdje se apsolutno mora koristiti onda izolacijski aparat. Da. Evo onda imamo tu u ovom spremniku imamo manje više samo cijevi. To su B i C cijevi. B i C cijevi. Imamo i higijenska stijena. To je sad već standard na svim vozilima. Da. Znači tu je za obavljanje osobne higijene, nakon intervencije i to je odlično. Idemo dalje. Znači tu u zadnjem spremniku imamo pumpu koja je 2000 litara protoka. Ovdje imate, je li ovo za... Da, ovo je daljanski. Za rasvjetu. Znači za rasvjetu. On ima rasvjetni stup na sebi. To ćemo otići gore na krov pa ćemo kasnije vidjeti na kraju. Može, pa ga dignemo. I sa desne strane, sad idemo vidjeti zadnji desni boks. Znači tu u zadnjem desnom boksu imamo vitlo za brzo gašenje i armature, mlaznice i... Znači ono najosnovnije što treba. Najosnovnije što nam treba za... A tu imamo malo više toga, znači tu imamo i D cijevi. Znači tu je sad armatura za D kompletno. Naprtnjače. Metlanice, motorna pila, sekira, usisni vod je tu i to je manje više oprema. To na vozilu, a mi ćemo sad otići gore i na krov vozila da vidimo šta ima gore. Vidimo šta ima gore, može. Evo nalazimo se na samom krovu vozila i tu vidimo, tu ima i monitor mlaznica. Znači monitor. Protok piše na njoj. Da. Maksimalni protok 1200 litara po ovome ovdje kako piše. Da. Pumpa je sigurno puno jača. Pumpa je jača. I tu je dizalica za rezervni kotač. I rezervni kotač. I ovdje rekli ste da imate čak i rasvjetni stup koji se diže.
I Danijele, hvala ti što si nam prezentirao ovo vozilo, nadam se da će vam uspješno služiti dalje i vidimo se sljedeći puta. Hvala. Pozdrav. Pozdrav.